I evo nas u hotelu, Hotel Mare se zove. Koji doček imam. Jao. Ovdje imamo bar. Neki izgleda unutra. Cigarete se mogu uzeti. Hotel Mare. Opa. Jako lijepo. Čuko mali koji se... Opa. Boga mi lijepo. Stvarno, fantastično. Pogledajte ovaj sa vodom. Jako lijepo izgleda. Fontanica. Cioccolato, Jedemo bombonone u centru Savone. Puno je, malo je vrijeme loše, ali dobro je, sve je okej. Bili smo gladni od putovanja. Tako da jutros nismo ništa nijeli, pa smo sad se odlučili pojesti nešto. Evo ga, sjedimo u centru Savone i probavamo mikrofon koji smo uzeli. Boja, da vidimo kako radi, da li je ozvučenje dobro. Ti ga, majke, nemaš. Nažalost, za sada, a imamo dva. Ima neka fjera, kolača, slatkiša, svega pomalo. Nadam se da se dobro čuje, jer je stvarno velika gužva. Ovdje ima vjetra, buka je velika i samo jedna mala proba. Nalazimo se u centru Savone. Pogledajte koliko je ljudi ovdje. Nevjerovatno. Možda ne mogu sad dočarati kamerom. Sada su negdje oko pola 12. 7 stupnjeva je vani. Ljudi šetaju, imaju te štandovi sa čokoladama, sa domaćim kolačima i tim stvarima što ljudi prodaju. Idemo vidjeti tvrđavu Prijamar. Rekli su da je velika i da je jako stara. Pa pošto smo ovdje u Savoni, usput ćemo je posjetiti. Occhio dietro, occhio dietro, occhio dietro. Znaš što si višli? Ajmo. Ajde, ljubavi, ti mene, ja tebe, a? Ne, a? Pa budi moje, a? Ti budi moje oči. Stvarno je ogromna. Ima toga sigurno puno za vidjeti. Evo ga, prvi koraci, prvi prolaz. Znači, kreće se. Koliko budemo imali vremena, toliko ćemo i posjetiti. Evo ovdje se vidi isto Kostra Kočera. Jedan od većih putničkih brodova. Idemo prema strani od jako vjetra ima, ne znam kako se čuje, ali idemo prema strani gdje je more. Jao, koliko vjetra ima, Bože dragi. Ima puno vjetra. Ovdje imamo more. Jako je uzburkano zato što je vjetar stvarno jak. S druge strane je grad, fino, Savona. Tvrđava je jako velika, stvarno trebalo bi sigurno jedno pola dana minimalno, i to je malo da bi se prošla. Ovo je nevjerojatno koliko vjetra ima, a i hladno je, boga mi. Šta kažeš, ljubavi? Ja, Micika. Ovo je period, danas je 24. 24. je danas, da, 24.2. Još je hladno uvijek. Baš je hladno, nije ugodno baš ovako sve ovo obilaziti. Wow,
ovo je stvarno ogromno. S obzirom prije koliko godina, stvarno je veliko i lijepo. Mislim da ćemo se razboliti. Moj Eskim je ovdje. Obudale se. Nema veze. Sve se to isplati. Pogledaj koliko tvorenja tamo ima. Lijepo je, lijepo je. Iako je zima posjetitelja, ima dosta. Šetaju ljudi. Stvarno je vrijeme loše. Oj, ovo nema nigdje. Čovjek dođe na more i stavi kapuljaču na glavu. Ovo sam ja mogu napraviti. Žena me gazi, razbit ću te ko pitu. Kad sam ja snimao i stavio, žena me uvijek kritikovala. Sad je ona ta koja radi to. Nemoj se ništa beljiti. A? Ajde, nemoj zezati. Nemamo toliko vremena. Ljudi dragi, stvarno ovaj brod je ogroman, kao 3-4 zgrade velike. Evo, našli smo jedan top koji je branio grad. A možda su oni sami pali na grad, pošto je grad tuda. A sad će žena da mene ispali iz tog topa. Ništa, ajde da sjednem da se uslikam onda. Koliko je to gužve vani. Stvarno ljudi puno auta, parkinzi su puni. Pogled je predivan. Stvarno. Kad dođe ovako negdje volio bi sve vidjeti, ali jednostavno ne može. Jer nemaš vremenski toliko. Imamo dan i pol. Pogledajte kako je divan pogled na grad Savonu. Oblaci su katastrofalni. S ove strane je more. Sve svjetlije, što više vjetra, sve je svjetlije. Mogu se zamisliti kako je... Pa će... Mogu se zamisliti kako je lijepo po ljeti. Stani, čekaj. Stani, čekaj. Ovako, onako, slikaj se. Sve ti to mi kažeš. Pogledajte gore što se sprema. Nevrijeme nije bilo tako kad smo stigli. Ali neka. Sad ćemo u hotel. Nešto smo malo priglizli prije. Idemo dalje. Sad da ti nešto reknem, moj si ljut na mene. Ona gore je bila moja bivša žena. Viš kako su ju ostali? Pa da, pa naravno. Je sve u redu sad? Je. Malo po stepenicama, malo gore, malo dole. Pa idemo opet malo lijevo. Ajde ljubavi. Pa malo desno. Pa opet malo desno. Pa da vidimo gdje stignemo. Moram držati telefon u rukama, nemam ništa. Jao, nosi telefon. Koliko vjetra ima. Znači, vi gadno nevrijeme ovdje. Ljubav je da se mi polako počnemo spuštati, a? Došli smo ovdje. Bilo je stvarno dosta ljudi, sve manje. Što se više vjetar diže, uzbuđuje se vjetar sam protiv nas. Nećete sad ništa vidjeti, idete kući. Šta ste došli van gledati? Nešto. Kao zanima se. Stvarno je predivan pogled. Ligurje. A ništa. Ovako se spremati ide. Ovdje isto, sad sigurno je bilo svega kad je bilo napravljeno. A ja sam došao gledat, ne znam ni kad je napravljeno ništa, uopće kao zanima me, u stvari me ništa ne zanima. Ali sigurno se održavalo nešto ovdje, neke predstave, ali neko pogubljenje, ko zna. Ko zna šta je sve ovdje bilo, šta se dešavalo tih godina. Vježmo, neko nas prati. 3 bake, vježmo. Jao, ne mogu da držim telefon više. Evo da dočaramo kolike su te zidine. Evo ovako, ja ne mogu, znači oko 2 metra su negdje. Tamo rašin ruke, ja sam 1,80. Stupovi, stvarno je građeno.
Šta ima to? Uči gdje sam bio, odakle sam došao. Jao, tu nismo bili sigurni, evo vidiš, tam je onaj kamen, neko... Nije to. Ovaj radijator tu nije bio, kad su gradili tvrđavu. Kući ćeš u lift sad? Smrzao sam se, evo. Ajde, imamo i lift u tvrđavi. Bili su napredni ti ljudi nekad, Gotova vožnja liftom, trajala jako dugo za jedan kat. Kao ovo je šita. Ovo je izlaz, ali ima neki muzej ovdje. Jel? Eto, nismo posjetili, nisam ništa naučio. Zato što nisam vremena zbog ovoga vjetra. Nije, lijepo je vidjeti, lijepo je doći posjetiti. To sigurno. Prijamar. Eto, ljubavi. Slušaj me dobro. Sam ti rekao da nismo odavde došli, smo prošli ondale. Pa dobro, je skratila, da, ja sam se bojio lifta, jesi čula kako radi loše. Jao. Naša je posjeta gotova. U tvrđavi proveli smo se ludo. Vrijeme da zapalimo, da se malo odmorimo. Idemo dalje. Znao sam još da će nas i kiša uhvatiti ovdje. Pretpostavljali smo hitna pomoć kao neka mala. Ambulanca. I uvata nas je kišica i bježimo do auta i za hotel. Boga mi ljudi bježe. Evo ga, tu je. Auto nas čeka. Bježimo kiše. Evo ga. I ovo, sad ćemo se ugrijati. Ajko. Ja ne znam, ali sad sam sjeo i preporodio sam se. To je toliko hladno. Mi smo u 2. mjesecu. Ne mogu s rukom vladat koliko je vjetar bio jak, koliko je hladno. Idemo za hotel.